Ja danas, evo posebno ću danas, iskoristit ću ovu priliku da kažem ljudima, posebno omladini, ne vjerujte svakim suzama, čak ni sa mimbera. Čak ni sa mimbera, pogotovo današnje vrijeme, kada je svakakvih sekti, svakakve mrake ima i na televizijama i na društvenim mrežama i nije vrijeme za vjerovati svakom. Makar plakao, makar po vodi hodao, makar zrakom letio. Vrijeme je za onu izreku imama Šafije kada je kazao da vidiš čovjeka da leti, da vidiš čovjeka da hoda po vodi, ne kaži da je Allahov evlija dok ga ne izvagaš na vagi Kur'ana i Sunneta. Da vidiš šta govori, šta priča. A to što se neko dere sa mimbere, neko što plače na mimberi, neko što priča neke stvari, to nije dokaz ničega. Jer mnogo je danas na društvenim mrežama, na televizijama krokodilskih suza. Nikad se više nije plakalo niti pričalo o pravu na život, o pravu na slobodi, o pravu na imovinu, a nikad se više nije gazilo sve to. Nego se dovedu ljudi pred kamerama, pričaju i nikom ništa. Prema tome, nisu sve suze prave suze i nije svaka slatkorječivost prava rječitost i prava stvar koju treba prihvatiti.